Pero, lijepi pozdrav, drago nam je što uz svoje i poslovne druge neke obveze, evo, našao si malo vremena posjetiti našu vinoteku, Salon kulture i Terrakonjuze. Je prekrasno, evo, ovdje sam prvi put, ali mogu reći da je impozantan izbor i evo, ovdje sam prvi put, ali što je najvažnije, nisam zadnji put. Da. To je dakle, znak i da ću opet doći. Doćeš opet, da. Posjetiti, možda i probati malo i vino i kupiti bocu, je li? I nešto kupiti, i nešto tako, ali baš je lipo i to je super. Da. Pero, znamo te godinama, pratimo tvoj glazbeni izričaj još od onih prvih pjesama o ljubavnim tematikama. No, ti si jedan specifičan glazbeni umjetnik, nisi toliko opterećen glazbom, svestran si, puno putuješ. Pa nam reci, kako si to uskladio sve skupa? Pa čuj, to je, mislim, stvar i karaktera. Ja sam osoba koja ne voli baš i ne uživa da bude previše napadan, koji se ne ističe uvijek, koji je uvijek negdje otraga, ali tu ima nekakav svoj izričaj i to. Kad je bilo upitnik hoćeš li biti ovo ili ono, onda sam se ja uvijek teško mogao da odlučim za ovo i to je sve. Uh-huh. Jer imao sam interesa. Interesira me i jedno, i drugo, i treće, i četvrto. I onda u tome pokušavaš biti ono da ispuniš i za ostale, ali i za sebe. Pa tako sam ušao i u muziku, i u ovo, i u ono, tako da me ima